u malom selu Lukocrevo, nedaleko od Novog Pazara, gdje već vjekovima zajedno žive Srbi i Bošnjaci, dogodila se jednostavna, opet toliko snažna priča o zajedništvu i plemenitosti koja vraća vjeru u ljudske odnose. U mjestu gdje putevi nisu tek fizičke veze između tačaka na karti, već spajaju džamiju i manastir, simbolično predstavljajući živote i duše različitih vjera i kultura. Običan makadamski put postao je poticaj za veliko djelo. Putevi koji vode do Bogomolja su putevi do srca sela, do zajedništva i održivog života. Upravo taj put, niz rupa, kanala i prašine zbog nepovoljnog makadamskog stanja, otežava svakodnevni dolazak vjernika i stanovnika sela do svetih mjesta i otežava njihovo zadržavanje u Lukocrevu, čime prijeti i iseljenje i gubitak života sela. U toj su situaciji iguman Gavrilo i imam Džemil Destanović, predstavnici pravoslavne muslimanske zajednice, prepoznali potrebu da djeluju ne čekajući dozvole ni političke odluke, odlučili su zajedno pružiti ruku mira i dobrote. Iguman je dao skromnu, ali značajnu donaciju za uređenje dijela lokalnog puta kod džamije, a imam je inzistirao da to ne ostane skriveno, nego da se istekne kao poruka da se nešto lijepo i važno može dogoditi kada vjera i duša ljudi budu vođeni dobrim, a ne razlikama. Njihov gest postao je katalizator, pokrenuta je veća inicijativa da se asfaltira put koji spaja džamiju i manastir, što bi moglo zaustaviti odliv života iz sela, donijeti dečiji smijeh, zvukove zvona i ezana zajedno i podsjetiti da su razlike prije svega bogatstvo, a ne prijetnja. U vrijeme kad nas vijesti često dijeli, Lukocrevo šalje snažnu priču da se zajedno može ne zato što neko traži, nego zato što je to ljudski ispravno. Ovaj čin je simbol pravednosti i topline i nada da putevi koje gradimo u svojoj zajednici mogu biti putevi srca, bez obzira na vjeru i sve je to dokaz da čak i najjednostavnija gesta može imati neizmjeren značaj za cijelu zajednicu i vraćanje povjerenja među ljudima.